Udruga Ivana Perkovca održala je još jednu od svojih tjednih radionica, ovog puta s posebnom namjenom. Naime, izrađivali su se ukrasi od kinča kojima će biti ukrašen veliki bor u središtu Šenkovca. Dakle, nešto izvorno, nešto tradicionalno, ali na jedan održivi način, dakle, održivi razvoj njegujemo. Sad smo ga stavili u jednu plastičnu kuglu kako bismo ga mogli i u vanjskom prostoru održati u ove božićne dane. Inače bismo ga mogli i pomoću voska, dakle, učvrstiti i održati da bude sve vrijeme do Sveta Tri Kralja. Međutim, evo, imamo novo rješenje, novo vrijeme donosi, dakle, i nove neke inovativne mogućnosti koje smo mi sad spojili. Ove godine neće se održati tradicionalni božićni koncert Kuda Mihovil Krušlin. Stoga je mjesni odbor pokrenuo inicijativu kićenja bora u središtu Šenkovca, naravno uz poštivanje svih epidemioloških mjera. Zato smo i vani na otvorenom. Ja se nadam da ćemo dobiti od općine jedan mali šator, da će biti oni jedni visoki stolovi, bit će par klupa, to ćemo raštrkati sve vani na parkiralištu, tako da će biti zaista mjesta za sve. Nadam se da će Šenkovljani, a i šire doći ko želi i da ćemo se podružiti, bit će malo, ja se nadam, i nekakvih kobasa kuhanih i tome slično, bit će muzike božićne, kuće otpivati par pjesmi, rekli su, možda nekakve goste pozovu, tako da sve u svemu i osigurali smo i kuhano vino, tu jedan susjed Turk Renato je rekao da će on donirati kuhano vino, tako da mislim da će biti zaista za sve po nešto. Kićenje bora predviđeno je za nedjelju 19. prosinca od 18 sati. A Stjepko Rukelj istaknuo je da mu je čast i privilegij biti na čelu ovog mjesnog odbora, jer su šenkovljanske udruge uvijek spremne pomoći i uključiti se u ovakve aktivnosti.